Pozdrav i dobrodošli u još jednu avanturu. Ovog puta nisam kupio auto za sebe, već za prijatelja koji mi je povjerio zadatak da pronađem dobar Citroen C4 unutar njegovog budžeta. Nakon što je vidio kako sam sredio svog crvenog Citroena C4, odlučio je da mi vjeruje u potpunosti. I danas se vozimo prema Gradišci gdje nas čeka jedan solidan primjerak po povoljnoj cijeni. Hoće li to biti prava kupovina? Ostanite sa nama i saznajte. Nakon što smo pogledali auto i uočili nekoliko estetskih nedostataka, odlučili smo da ga kupimo. Iako ima sitnih mana, u suštini je u solidnom stanju i uklopio se u planirani budžet. Napravili smo ugovor i sada krećemo nazad za Banja Luku. Ja vozim novog C4, dok će prijatelj preuzeti moj auto. Usput ću iskoristiti priliku da testiram potrošnju te ću je resetovati. Nakon kraće vožnje stižemo u Banja Luku, a potrošnja nam je 4,5 litre što je sasvim solidno. Inače, prijatelju sam rekao da moram se vratiti do posla po neke stvari i da me sačeka pola sata. Ali umjesto toga iskoristit ću ovo vrijeme da brzinski operem auto i vratim ga u malo boljem stanju. Pa hajde da vidimo šta se to može uraditi za tih pola sata. Samo pranje ću započeti tako što ću detaljno oprati motor. Nakon što sam isprao motor, prelazim na plastike koje ću premazati. Ovo će pomoći da unutrašnjost auta izgleda još bolje i svježije. Dobra stvar je što je sama unutrašnjost auta bila čista te nisam morao usisavati. Nakon što sam oprao motor i sredio unutrašnjost, sada prelazim na vanjsko pranje. Prvo nanosim pjenu i ostavljam je nekoliko minuta da odradi svoj posao, a zatim ću temeljno oprati auto.
Nakon što sam detaljno oprao auto, ispiram ga voskom. A zašto voskom? Ovo pitanje sam imao u prošlom videu, pa ću vam sada objasniti. Vosak pomaže da auto dobije dodatnu zaštitu, sjaj i olakšava buduće pranje, jer voda i prljavština neće tako lako prijanjati na površinu. Znači, da bi olakšali svako sljedeće pranje, uvijek koristite vosak na kraju. Ono što je bitno nakon ispiranja voskom je da auto dobro prebrišete, jer u suprotnom mogu ostati bijele fleke. Nakon detaljnog brisanja idem da se nađem sa prijateljem ispred njegove zgrade. Dok ga čekam, iskoristit ću vrijeme da vam pokažem kako auto sada izgleda nakon pola sata sređivanja. Zapamtite, i vaš auto može ovako da izgleda uz samo malo truda i vremena. Tako da nemojte da vam bude teško da izdvojite pola sata za svog ljubimca. A šta vi mislite, kakva će biti njegova reakcija na ovo? I da li bi vi htjeli da vas neko iznenadi ovako jednim pranjem? Ono što me posebno oduševilo kod ovog auta jeste velika panorama koja daje više svjetlosti u unutrašnjosti. Ne zaboravite da zapratite kanal, lajkujte video i podijelite ga sa prijateljima. A mi se vidimo u nekoj novoj avanturi. Pozdrav!